Znali smo da će biti teška utakmica, s obzirom da smo imali kažnjenog Fajića koji je imao 3 žuta kartona, naš prvi strelac koji u osnovi daje najviše pogodaka u našoj ekipi i sigurno je prema naprijed kvalitetan igrač i onda smo morali odustati od neke igre gdje smo mi napadali i tačno imali smo posjed više, međutim nismo bili ubojiti na onoliko mjeri koliko smo sa Fajićem. Znao sam i da trener Jusubegović gaji taj italijanski fudbal sa 3 stopera pozadi i puno igrača, u principu svi igrači kako imamo mi posjed su iza lopte, tako da nam je i to negativno bilo. Teren je bio isto u katastrofalnom stanju, tako da sve ti elementi su nam stvarali problem. Međutim, najvažnije je bilo je dosta negativnih stvari, stajali smo daleko u pojedinim momentima, daleko od igrača i na kraju smo dobili 4 kartona, što nikad nismo do sad dobili, ali opravdana 4 koje su bile u duel igri. Ali u svakom slučaju igračima čestitka jer ipak smo stvarno na cilju, to jest da i ovdje i ovu utakmicu pobjedimo i da završimo po meni sa rekordnih 39 bodova u jesenjem dijelu prvenstva i cilj od 7 bodova razlike od Olimpika koji jedini ostao još konkurenat, ovi ostali već imaju preko 10 bodova, tako da možemo reći da je sezona uspješno završila i sad trebamo još sad ovog perioda koji ima 3 mjeseca napraviti dobru analizu i dovesti još par kvalitetnih igrača i onda početi igrati ekipu za premijer. Jednostavno, navijači su 12 igrača. Veležovi, pogotovo u zadnje vrijeme, sve je više i više. Recimo, ekspanzija je došla u utakmicu protiv Viteza gdje su stvarno napravljenu koreografiju, gdje sam vidio i čitavo vrijeme su navijali i prije su bili dosta i međutim, Vitez je bio prekretnica, bilo je puno više nego što je bilo prije na gostovanju. Međutim, Konjić je definitivno potvrdio ono što je da je Redar mi i Svina i Spetezer Veleža pokazali su koliko su jaki, koliko su moćni i oni su sigurno i dalje naša motivacija. Mi jedino što možemo da im obećamo da ćemo i dalje nastaviti sa dobrim rezultatima, a naša je želja da nas prate i do našeg osnovnog cilja ulaska u premijeru.